Dragi prijatelji, znate li da jedna jednostavna greška koju pravimo svake noći u krevetu može biti glavni razlog zašto vam se noge slabe i zašto se ujutro budite umorniji nego što ste legali? Ja sam Nina Perić i danas ću vam otkriti ovu grešku koja pogađa preko 70% osoba starijih od 60 godina, a većina toga nije ni svjesna. Ako i vi osjećate da vam se noge sve teže dižu, da su vam koljena ukočena ujutru ili da jednostavno nemate snagu u nogama kao nekada, molim vas ostanite do kraja ovog video zapisa jer ću vam pokazati kako jedna mala promjena u načinu na koji spavate može potpuno promijeniti kako se osjećate. I prije nego što počnemo, ako želite više ovakvih savjeta koji vam mogu pomoći da se osjećate bolje i vitalniji, pritisnite to malo crveno dugme pretplate i zvonce za obavještenja. To mi znači svijet i tako ću znati da želite više ovakvih korisnih savjeta. Prije nekoliko mjeseci došla mi je gospođa Marija, 72 godine. Rekla mi je: Nina, ne znam što se događa. Svako jutro kada ustanem, noge su mi kao da nisu moje. Ukočene su, bole me, a nekada sam mogla hodati kilometrima bez problema. Kada sam je pitala kako spava, odmah sam shvatila u čemu je problem. Vidite, mnogi od nas, posebno kada postanemo stariji, razvijamo navike u spavanju koje mislimo da su udobne, ali zapravo rade protiv našeg tijela. Najveća greška koju pravimo je način na koji držimo noge tijekom noći. Možda se pitate što to znači. Pa, objasnit ću vam vrlo jednostavno. Naše tijelo tijekom noći prolazi kroz proces obnove. Krv cirkulira kroz naše tijelo, mišići se opuštaju i regeneriraju, a zglobovi se podmazuju prirodnim tekućinama. Ali kada držimo noge u pogrešnom položaju, narušavamo ovaj prirodni proces. Najčešća greška je spavanje s nogama potpuno ravno ispruženim ili, što je još gore, s nogama koje vise preko ruba kreveta. Mnogi ljudi vole da im noge malo vise jer im se čini ugodnije, ali ovo je katastrofa za cirkulaciju. Kada noge vise, krv se skuplja u stopalima i listovima. Srce mora raditi mnogo teže da tu krv vrati natrag. A ujutru osjećate se kao da ste hodali cijelu noć umjesto da ste se odmarali. Druga velika greška je spavanje s previše jastuka pod glavom. Možda mislite da ovo nema veze s nogama, ali ima. Kada je glava previsoko, cijelo tijelo je u neprirodnome položaju. Kičma nije prava, a to utječe na cirkulaciju kroz cijelo tijelo, uključujući i noge. Ali najveći problem nastaje kada kombiniramo ove greške s onim što ja zovem ukočeni san. To je kada legnemo u jedan položaj i ne mijenjamo ga cijelu noć. Naše tijelo je napravljeno da se kreće, čak i tijekom spavanja. Kada se ne krećemo, zglobovi se ukočavaju, mišići se skraćuju, a cirkulacija postaje spora. Gospođa Marija je radila sve ove greške. Spavala je s nogama koje su visjele preko ruba kreveta, imala je 3 jastuka pod glavom i nije mijenjala položaj cijelu noć. Nije čudo što se budila s bolnim ukočenim nogama, ali evo dobre vijesti. Ovo se može vrlo lako popraviti. I promjene koje ću vam sada pokazati mogu vam pomoći da se već sutra ujutru budite s boljim osjećajem u nogama. Prvi i najvažniji savjet je položaj nogu. Vaše noge trebaju biti blago podignute, ali ne previše. Idealno je da stopala budu 10 do 15 cm više od razine srca. Ovo pomaže krvi da se lakše vraća prema srcu i sprječava nakupljanje tekućine u nogama. Ne trebate kupovati skupu opremu. Možete jednostavno staviti jastuk pod madrac na kraju kreveta ili koristiti obične jastuke pod noge. Neki ljudi koriste i presavijen pokrivač. Ključno je da bude udobno i da noge ne budu previsoko podignute, jer to može također biti neugodno. Drugi važan savjet je o tome kako držite koljena. Mnogi ljudi spavaju s potpuno ispruženim nogama, što može stvarati pritisak na donji dio leđa i utjecati na cirkulaciju. Umjesto toga, stavite mali jastuk između koljena ako spavate na strani ili pod koljena ako spavate na leđima. Ovo će držati vaš kuk i kičmu u prirodnom položaju, a istovremeno će omogućiti bolju cirkulaciju kroz noge.
Gospođa Marija mi je rekla da je ova jednostavna promjena napravila ogromnu razliku već prve noći. Treći savjet se odnosi na stopala. Mnogi ljudi spavaju s čarapama ili u zatvorenim papučama, posebno zimi, ali ovo može ometati prirodnu cirkulaciju u stopalima. Pokušajte spavati bosih nogu ili u tankim pamučnim čarapama koje nisu tjesne. Ako vam je hladno, bolje je dodati jedan pokrivač nego stavljati tjesnu odjeću na stopala. Vaša stopala trebaju disati tijekom noći, a cirkulacija mora biti slobodna. Četvrti savjet je o tome kako se okretati tijekom noći. Znam da ovo zvuči čudno jer spavamo, ali možemo trenirati naše tijelo da se kreće i tijekom sna. Prije nego što zaspite, svjesno se okrenite s jedne strane na drugu nekoliko puta. Ovo će naučiti vaše tijelo da se kreće i tijekom noći. Također, ako se probudite tijekom noći, iskoristite tu priliku da promijenite položaj. Ne bojte se da ćete se razbuditi. Obično ćete brzo zaspati u novom položaju, a vaše noge će vam biti zahvalne. Peti savjet se odnosi na pripremu za spavanje. Prije nego što legnete, provedite 5 minuta radeći jednostavne vježbe za noge. Možete jednostavno podići noge u zrak dok ležite na krevetu i lagano ih pomicati gore-dolje. Ili napravite nekoliko krugova stopalima. Ove jednostavne vježbe će probuditi cirkulaciju u nogama prije spavanja i pomoći će vam da se bolje osjećate ujutro. Ja osobno radim ove vježbe svake večeri i mogu reći da je razlika nevjerojatna. Šesti savjet je o temperaturi sobe. Mnogi ljudi misle da mora biti vrlo toplo da bi dobro spavali, ali ovo može stvarati probleme s cirkulacijom. Idealna temperatura za spavanje je između 18 i 20 stupnjeva. Ovo omogućuje tijelu da se prirodno ohladi, što pomaže boljoj cirkulaciji. Ako vam je hladno, dodajte pokrivač, ali držite sobu relativno hladnu. Vaše tijelo će bolje cirkulirati krv, a noge će ujutro biti manje ukočene. Sedmi savjet se odnosi na ono što jedete prije spavanja. Teška hrana, previše soli ili alkohol mogu utjecati na cirkulaciju i dovesti do oteklina u nogama. Pokušajte ne jesti ništa teško najmanje 2 sata prije spavanja. Umjesto toga, ako ste gladni, možete pojesti nešto lagano kao što je banana ili šaka oraha. Ove namirnice sadrže magnezij koji pomaže mišićima da se opuste, a to uključuje i mišiće u nogama. Osmi savjet je o tome što raditi čim se probudite. Ne skačite odmah iz kreveta. Umjesto toga, dok još ležite, lagano pokretajte stopala gore-dolje, napravite nekoliko krugova, savite i ispružite noge. Ove jednostavne pokrete radite minutu ili 2 prije nego što ustanete. Ovo će pomoći krvi da počne bolje cirkulirati i pripremiti vaše noge za dan koji dolazi. Znam da možda mislite da su ovi savjeti prejednostavni da bi radili, ali vjerujte mi, jednostavne promjene često daju najbolje rezultate. Gospođa Marija, koju sam spomenula na početku, počela je primjenjivati ove savjete i već nakon tjedan dana rekla mi je da se budi s mnogo manje boli u nogama. Nakon mjesec dana mogla je ponovno hodati duže staze bez umora. A nakon 3 mjeseca rekla mi je da se osjeća kao da je dobila nova stopala. I sve što je trebala bila je promijeniti način na koji spava. Ali postoji još jedna stvar koju želim da znate. Ovi savjeti su samo početak. Postoji mnogo više toga što možete raditi da poboljšate snagu svojih nogu i općenito svoje zdravlje, ali o tome vam više govorim u svojem besplatnom programu 8 dana do boljeg zdravlja. Program možete pronaći na prvoj poveznici u opisu ovog videozapisa. Sada možda se pitate zašto su ovi savjeti tako važni baš za osobe starije od 60 godina. Pa, s godinama naša cirkulacija prirodno postaje sporija. Srce ne pumpa krv tako snažno kao nekada, krvne žile postaju manje fleksibilne, a mišići se sporije regeneriraju. To znači da greške koje smo možda radili u mladosti bez problema sada mogu imati ozbiljne posljedice. Ali dobra vijest je da naše tijelo još uvijek ima nevjerojatnu sposobnost oporavka bez obzira na godine.
Vidjela sam ljude od 70, 80, pa čak i 90 godina koji su napravili jednostavne promjene u načinu spavanja i potpuno promijenili kako se osjećaju. Tijelo ne gleda vaš rođendan, ono odgovara na to kako ga tretirate. Jedna od stvari koje me najviše raduju u mom radu je kada mi ljudi pišu i govore kako su ovi jednostavni savjeti promijenili njihov život. Prošlog tjedna sam dobila poruku od gospodina Petra iz Zagreba koji mi je rekao da nakon što je počeo spavati s blago podignutim nogama, više nema problema s oteklim stopalima ujutru. Gospođa Ana iz Splita mi je pisala da je nakon što je počela raditi jednostavne vježbe prije spavanja, prestala imati grčeve u listovima tijekom noći, a gospodin Ivo iz Rijeke rekao mi je da se prvi put nakon godina budi odmoran. Vidite, problem nije u tome što starimo. Problem je u tome što često prihvaćamo nelagodu kao nešto normalno i ne tražimo rješenja. Ali ja vjerujem da zaslužujemo da se osjećamo dobro u svakoj životnoj dobi. Vaše noge su vas nosile kroz cijeli život. Nosile su vas kroz prve korake kao dijete, kroz igru u mladosti, kroz radne dane, kroz šetnje s voljenim osobama. Zaslužuju da o njima dobro brinete i sada. I najbolje od svega je što ne trebate ništa skupo ili komplicirano. Ne trebate ići u teretanu. Ne trebate kupovati skupu opremu. Ne trebate uzimati lijekove. Trebate samo napraviti nekoliko jednostavnih promjena u načinu na koji spavate. Zamislite kako bi bilo kada biste se sutra ujutro probudili i osjetili da su vam noge snažne i spremne za dan. Zamislite da možete ustati iz kreveta bez boli, da možete hodati bez ukočenosti, da se možete osjećati vitalno bez obzira na vaše godine. To nije san, to je potpuno moguće i počinje s onim što radite večeras kada legnete u krevet. Ali želim da budete stvarni u očekivanjima. Ove promjene neće se dogoditi preko noći. Vaše tijelo je naviklo na stare navike i trebat će mu vremena da se prilagodi novim. Možda ćete se prvih nekoliko noći osjećati malo neobično s nogama u novom položaju. To je normalno. Dajte svom tijelu tjedan ili dva da se navikne i budite strpljivi sa sobom. Ako zaboravite jednu noć, to nije problem. Jednostavno nastavite sljedeće noći. Također, ako imate ozbiljne zdravstvene probleme s nogama, kao što su problemi s cirkulacijom ili dijabetes, molim vas razgovarajte s vašim liječnikom prije nego što napravite velike promjene. Ovi savjeti su općeniti i mogu pomoći većini ljudi, ali vaš liječnik najbolje zna vašu specifičnu situaciju. I još jedna važna stvar, slušajte svoje tijelo. Ako neki od ovih savjeta ne odgovara baš vama, prilagodite ih. Možda vam odgovara malo viši ili niži položaj nogu. Možda preferirate drugačiji jastuk. To je u redu. Važno je da pronađete ono što vama odgovara. Sada, prije nego što završimo, želim vam dati jedan zadatak za večeras. Izaberite jedan od savjeta koje sam vam danas dala, možda podizanje nogu ili stavljanje jastuka između koljena i probajte ga večeras. Samo jedan. Ne pokušavajte mijenjati sve odjednom. A ujutru kada ustanete, obratite pažnju na to kako se osjećate. Možda nećete osjetiti ogromnu razliku prve noći, ali možda hoćete. I ako osjetite bilo kakvo poboljšanje, znajte da ste na dobrom putu. Sljedeće noći dodajte još jedan savjet. I tako polako, korak po korak, mijenjajte način na koji spavate i način na koji se osjećate. Znam da možete ovo učiniti. Znam da zaslužujete da se osjećate dobro. I znam da vaše noge mogu biti snažnije nego što su sada, bez obzira na to koliko godina imate. I zapamtite, nikada nije kasno za promjenu. Nikada nije kasno da počnete brinuti o sebi na bolji način. Nikada nije kasno da se osjećate bolje. Ako vam je ovaj video zapis pomogao, molim vas ostavite komentar i podijelite ga s nekim kome bi također mogao koristiti. Možda imate prijatelja ili članove obitelji koji se bore s istim problemima. Vaše dijeljenje može promijeniti nečiji život. I ako želite naučiti još više o tome kako da poboljšate svoje zdravlje i vitalnost prirodnim načinima,
Prijavite se na moj besplatni program 8 dana do boljeg zdravlja. U ovom programu dijelim s vama sve što sam naučila kroz godine rada s ljudima koji žele da se osjećaju bolje. Program je potpuno besplatan i možete ga pronaći na prvoj poveznici u opisu ovog video zapisa. Dragi prijatelji, vaš život ne mora biti ograničen bolom u nogama ili umorom. Vi imate moć da promijenite kako se osjećate, počevši od večeras. Vaše noge su vaš temelj. Brinite o njima, a one će brinuti o vama. Hvala vam što ste danas bili sa mnom. Vidimo se u sljedećem videozapisu, a do tada spavajte dobro i budite se još bolje.